U prognaničkom naselju Meraje na teritoriji mjesne zajednice Puračić u 12 kuća boravi skoro 20 porodica. Većina njih živi u stanju socijalne potrebe, ali ono što im predstavlja najveći problem jeste stalna opasnost od plavljenja. Naime, nadomak njihovih domova nalazi se otvoreni kanal iz kojeg u vrijeme obilnih padavina voda ističe, a 2014. godine voda iz kanala u potpunosti poplavila kuće i bašte kojima se prehranjuju. Od toga se još nisu oporavili, a svaka nova kiša pojačava strah od novih poplava. Nakon saznanja o tome, u posjetu im je stigao načelnik općine Lukavac dr. Edin Delić, te u pratnji Ferhatović Ređe, koji mu je ukazao na problem i pojasnio stanje, obišao teren i porazgovarao sa prisutnim građanima. Problem nam je da nam poplavi kuće i pokućet. Da li vas je današnja posjeta načelnikova iznenadila, obzirom da niste navikli da vas posjećuju? Pa nije nas nikad ni posjet, jer nikad nego on. Jedi ti on koji je došao voda nas upita to. Nema šta nam kemu. I hvala mu da je zdrav i živ. Mještani ovog naselja bili su oduševljeni načelnikovom brzom intervencijom, koji im je nakon saznanja o problemu i lično došao u posjetu. Ovo naselje, kako rekoše da se zove Meraje, iako je jako blizu raskrsnice, blizu puta, vidite na desetak metara, ja sam prvi put u ovom naselju, prvi put vidim ove objekte, sa ceste se ne vidi. Dakle, očigledno da ovdje živi jedna zajednica ljudi koji imaju stanovite probleme. U prvom redu su istakli problem odvodnje oborinskih i septičkih voda koje dolaze iz naselja Puračić. Ja danas nisam u poziciji da nešto mnogo konkretno kažem. Ono što će se sigurno desiti je da će doći tehnička lica, da se vidi stanje status ovog problema i da ćemo napraviti neku varijantnu analizu šta možemo riješiti, da ćemo sa konkretnim stvarima prema ljudima. Ići ima neki zahtjev koji ovako na prvu, kako je meni predočen, ne zvuči dramatično, nije neka velika investicija, a prema navodima ljudi njima bi to riješilo problem, no nužno je to tehnički elaborirati, nužno je konačno je kroz dokumentaciju provesti. Mi ne znamo ovdje čije je vlasništvo trasa kanala, u kakvom je statusu, pravno, formalno i slično. To su sva pitanja na koja moram dati odgovor, ali evo, dobra je prilika da mogu vidjeti problem. Jedno je kad to pogledate, pojedite drugo kad vam to neko prepričava. Uglavnom, evidentirali smo to i to je jedno od pitanja koje ćemo rješavati. Ovo je, mogu reći slobodno, i prvi od načelnika koji je došao ovdje, ipak da nas vidi, jel? A ovaj načelnik je, vidim, spreman uzeti i učiniti nešto za nas konačno. Imamo problema zaista s ovim kanalom. Mi smo nekad 2013. godine, posle poplava, sanirali same od svojih sredstava, malo produblo, on je bio baš urastu, zarastu. Tako da smo vlastitim sredstvima nešto pokušali jedan dio riješiti. Međutim, poslije i to nam nije bilo neko rješenje, napuni se, nije nam bilo 100% funkcionalno, nalio je se vode i ponovo nas je ugrozio ovaj isti kanal. Međutim, meni je drago zaista i nadam se iskreno da će načelnik ovog puta zaista nešto učiniti za nas i riješiti nam to, da budemo koliko toliko s te strane bezbjedni i da budemo sigurni nadalje za neke površinske vode i neku i vrijeme i nevrijeme. Lokalitet će uskoro posjetiti tehnička ekipa općine Lukavac kako bi vidjeli koje su mogućnosti za sanaciju ovog kanala i trajno rješavanje problema.